Totalni FM, jutarnja oda. Jutarnja oda. Ovu posvećujemo tebi, glumče u Krv nije voda. Krv nije voda. Prirodan si kao proplanak u Černobilu. Lijepiš me za ekran, a ni sam ne znam zašto. Ivane, ti si bolji od ljepila za štakore. To je tvoje dijete. Ti si otac bakinog strica, kojeg je tvoja maćeha u prošlom braku sa svojim nečakom dobila u izvanbračnoj vezi sa svojom sestrom. I zato su tvoja baka i moja baka dvije bake. O, šta čija baka, čiji otac? Jači si i od Chuck Norrisa. U jednoj epizodi umreš, a u sljedećoj si odvjetnik. I zato ovu odu posvećujemo tebi, hrvatski Pacino. Jer kao što krv nije voda, tako ni ti nisi glumac.